I idemo pomalo, 2 kile tijesta, zamješano 48 sati prije nego što ću raditi lepinje, brutalica, isti recept kao i za picu, bez komplikacija, a ispadnu najbolje lepinje koje ćete napraviti ikada. Da. Znači ovdje imam sada 650 grama junećeg vrata, čistog junećeg vrata, zato što imam masti, prošarano je. I to sam lijepo narezao na kockice, stavio u hladnjak 24 sata prije nego što ću ljeti. Sada sam izmjeo 2 puta, napravio odličnu smjesu, sve začinio. Pogledajte lepinje kad su se digle. Pogledajte kad su pečene, kako dobro izgledaju, kako su tek ukusne. Pljeskavica. Moram koristiti sve grill tave u stanu koje imam, pošto ovdje nemam niti pečenjare, niti roštilja. Loše je vrijeme, balkon se radi. Pogledajte majstora kako je zgodan. A pogledajte tek ovu lepinju, domaći kajmak, domaću pljeskavicu. Djeca su se ubila, mi smo se ubili, a recept ću vam uskoro staviti cijeli kako ja radim te pljeskavice. Evo malo, neko vam zazubice narastu. Ovo je stvarno bilo vrhunski. Odlično.